2015. te listopada 2016. knjiška produkcija Vojvođanskih Hrvata broji zabrinjavajući mali broj naslova. Tiskano je ukupno 26 knjiga na hrvatskom jeziku te dvije publikacije na srpskom jeziku. Usporedimo li sadašnju godinu s prethodnom, uvidjet ćemo da je naklada u opadanju. Čemu možemo pripisati ovakav trend? Nakladnici su suočeni s brojnim problemima, od nedostatne potpore države do općenitog slabog interesa za kulturu, što će reći gospodarska kriza snažno se posljednjih godina odrazila na vojvođanske, pa tako i na hrvatske naklade. Opstali su samo najotvorniji na sve nenače, pa u tom kontekstu valja istaknuti novinarsko izdavačku ustanovu Hrvatska riječ koja izdaje beletristiku, Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata njeguje znanstvenu, etnografsku i leksikografsku produkciju. Za izdavanje duhovnog štiva brine se Katoličko društvo za kulturu, povijest i duhovnost Ivan Antunović, a česti slučaj i su izdavaštva. Novine, časopisi, listovi kao i dio masovnog medija u suvremenom informacijskom društvu obavljaju četiri temeljne uloge. Informiraju, zabavu, uvjeravaju i transmisiju kulture. Navedenim ulogama novina mogu se dovoditi i obrazovna uloga te integrativna uloga. Stoga se novinama često pridaje značenje specifične javne službe. Zbog niza zadaća koje obavljaju u društvenoj zajednici, novine predstavljaju izvor informacije u toj zajednici. Primjećujemo da je periodika nešto što je stalno, na popisu je 19 različitih časopisa i novina, te ako usporedimo s prethodnim godinama, u ovom području nema promjene. Tematski je odlikuje raznolikost, pokrivenost svih interesnih sfera, kultura, književnost, znanost, duhovnost, politika. No smanjio se broj tiskanih znanstvenih publikacija, prepolovio se u odnosu na prošlu godinu. Što se tiče beletristike, u prethodnoj godini objavljeni samo jedan naslov iz književnosti za djecu i mlade, samo jedan roman, te nekoliko knjiga kratke proze. Dominiraju pjesničke zbirke. Možemo nagađati zašto je to tako. Mišljenja sam da nedostatak nekih književnih vrsta nije isključivo krivica gospodarske krize i smanjenja sredstva nakladnicima, već suvremeni način života. Čovjek pribjegava kratkoći jer je neprestano u natjecanju s vremenom, pa tako naši suvremeni romani ne prelaze 150 stranica. Pitamo se zašto. Ako uzmemo da je cilj svakog umjetnika, u ovom slučaju književnika, da njegova knjiga bude pročitana, on jednostavno mora zadovoljiti, nazovimo to tako, kriterije sadašnjice, kvalitetno štivo i pridobiti ga sažetnošću. S obzirom da je riječ o maloj zajednici gledano svjetskim okvirima, neoprostivo je što nema mladih autora, djela namijenjenih djeci i mladeži, jer tako bi sadašnji pisci imali nasljednje. One koje će dalje prenositi i dičiti se kulturom vojvođanskih Hrvata. Kao zaključak donosim, književnost odlikuje izrazita poetičnost u kojoj je utkana cjelokupna kulturna tradicija i način življenja vojvođanskih Hrvata. Književnost je proizvod društva, ali je i društvo